Grećo. Grećo je srednjovjekovno mjestašce koje leži 705 metara nad morem. Franjo je ovdje bio prvi put 1217. Iako je više prebivao na stijeni, često je dolazio u mjesto propovijedati. Braća su stigla na ovo mjesto malo kasnije, no ostali su sve do danas. Zašto baš ovdje, pojasnit će nam legenda. Stanovnici mjesta molili su Franju, oduševljeni njegovim propovjedima, da ostane sa njima. Ivan Velita, muž pobožan, odlučio je da će pripremiti prebivalište za Franju i njegovu braću. Legenda kaže da Franjo nije htio prihvatiti ponudu zbog troškova, no na kraju je ipak prihvatio pod uvjetom da eremitorij bude udaljen od mjesta barem za razdaljinu koliko je kad se baci kamen. Molili su jedno dijete da baci baklju što dalje, a ona je na iznenađenje svih odletjela na stijenu koja je bila udaljena od mjesta 2 do 3 kilometra. Tu su uredili nekoliko ćelija i za braću. Na mjestu gdje se 1223. slavilo Božić, 5 godina kasnije je izgrađena kapela, središte toga svetišta. Pod oltarnim stolom je stijena na kojoj je bio prostor za dijete Isusa. Freska s desna prikazuje jaslice u Betlehemu, s lijeva jaslice u Greću. Obje su iz 14. stoljeća. U prednjem dijelu kapele jaslica možemo vidjeti s lijeva metalnu posudu s posmrtnim ostacima Ivana Velite, Franjinoga prijatelja, koji je pripremio sve što je bilo potrebno za uprizorenje Isusovog rođenja. Prvotni samostan. Nekoliko koraka dalje i dolazimo do prvoga samostana u kojem su živjeli Franjo i prva braća. U blizini je spavaonica, najjednostavniji i najstariji dio ovoga mjesta. Dimenzije su joj vrlo malene, 7 metara u dužinu i niti 2 u širinu. Ovdje je svaki brat imao svoj prostor za počinak, označen križem. Na kraju spavaonice možemo vidjeti u stijeni ćeliju Svetoga Franje. Spavaonica i crkvica Svetoga Bonaventure. Oboje se nalazi na prvome katu. Sobe braće Franjevaca nalaze se s desna i s lijeva cijelom dužinom hodnika. Napravljene su u vrijeme kada je generalni ministar reda bio Sveti Bonaventura. Prva soba nadesno bila je njegova. Na kraju hodnika su željezna vrata koja vode k šupljini blaženoga Ivana iz Parme i ćeliji Svetoga Franje. Crkvica je sagrađena iste godine kada je Franjo proglašen svetim, 1228. godine. Ima 2 dijela. Prvi je namijenjen vjernicima, drugi kornoj molitvi braće. Vidimo jednostavnost u kojoj su živjela prva braća. Klupe, sjedala i rasvjeta još su iz prvih vremena. Ovdje se nalazi i drveni križ s početka 14. stoljeća. Oratorij Svetoga Franje. Oratorij se nalazi uz crkvicu Svetoga Bonaventure. Portret Svetoga Franje koji si briše suze predstavlja sveca koji veoma trpi, a ne sveca koji plače. Portret je naručila Franjina prijateljica Jakoba iz Setesolija, godinu dana pred njegovu smrt. Nažalost, original se izgubio, a ovaj snimak je iz 14. stoljeća. Špilja blaženoga Ivana iz Parme nalazi se na terasi blizu šume, odakle je pogled predivan. Ovdje je 7. generalni ministar Franjinoga reda preživio 32 godine. Osudili su ga radi joakimskih ideja, a on se nakon toga povukao u samoću. Papa ga je rehabilitirao 1289. i imenovao apostolskim nuncijem u Carigradu. Umro je putujući na novu službu u starosti od 81 godine. Šupljina špilje duga je 3 metra, 1,2 široka i 1,6 visoka. Blaženi Ivan bio je uzor strpljivosti, molitve i poslušnosti crkvi. Ćelija Svetoga Franje se nalazi nekoliko metara iza šupljine Ivana iz Parme.
Iznad mjesta kamo je Franjo odlazio na molitvu i razmatranje nalazi se kapela koju je 1712. dao postaviti papa Klement XI. Nakon potresa je obnovljena 1948. godine. Nova crkva je sagrađena 1959. godine pod nacrtima arhitekta Carpicecija i posvećena je Mariji Bezgrešnoj. Ovdje možemo vidjeti stalne jaslice izdubljene u drvu koje predstavljaju različite prizore iz Svetoga pisma. Iz ljubavi prema čovjeku Bog postade čovjekom. Iz ljubavi prema Bogu Franjo postade tako bliz i drag čovjeku. Fonte Colombo. Malo dalje od Rijetija, na nadmorskoj visini od 547 metara, nalazi se mjesto koje je nekada pripadalo benediktinskoj opatiji iz Farfare. Naziva se po studencu koji se nalazi duboko u šumi i kojega je Franjo nazvao Fons Columbarum, odakle ime Fonte Colombo. U razdoblju nakon 1217. kada je Franjo prvi put došao u taj kraj, ovdje su se dogodila dva važna događaja u njegovom životu. Božje nadahnuće i potvrda pravila, te operacija očiju. Božje nadahnuće i potvrda pravila. Franjo je ovamo došao 1223. s braćom Leonom i Bonicijem, s molbom Gospodinu da mu razjasni Božju volju glede važnih poglavlja u pravilu, koje je konačno morao napisati i dati Svetoj stolici. 40 dana je postio i sabrano molio, te ga napisao po Božjem nadahnuću. Kada se to doznalo, u Fonte Colombo je stigla skupina gvardijana s vikarom reda, bratom Ilijom, da bi mu rekli da je pravilo prezahtjevno i da ga nisu sposobni ispunjavati. Franjo je duboko razočaran, lice okrenuo prema nebu i molio Gospodina da braći dadne razumjeti da je pravilo Božja volja. Pravilo je potvrdio papa Honorije III. 29. studenog 1223. i upravo je radi toga događaja Fonte Colombo prozvan Franjevačkim Sinajem. Kako je na Sinaju Bog progovorio Mojsiju i dao mu zapovjedi, tako je na ovoj gori Gospodin Franji dao pravilo. Taj je prizor uprizoren na reljefu u crkvi s desna. Operacija na očima. Franjo je posljednji put došao u Fonte Colombo u siječnju 1226. radi operacije na očima. To su zahtijevali kardinal Hugolin i brat Ilija, vikar reda. Liječnik mu je sužarenim željezom palio sljepočnice. Nad vatrom je učinio znak križa i pozvao liječnika da napravi svoj posao. Brat Leon priča da su svi pobjegli od straha, a kad su se vratili, Franjo ih je prekoravao zbog malovjernosti. Rekao im je da nije osjetio niti najmanje boli. Sve se to dogodilo u eremitoriju koji je postojao i prije Franjina dolaska i jedno je od najzanimljivijih mjesta u tom svetištu. Marijina kapela ili kapela Marije Magdalene. Vrlo jednostavna crkvica postojala je još za Franjina života. Najvjerojatnije je bila izgrađena u 12. stoljeću ili ranije. U apsidi su ostaci fresaka bizanskog stila iz 12. stoljeća. Na lijevom prozoru je narisano slovo Tau, koje stručnjaci pripisuju Svetom Franji jer ga je rado risao pod svoje riječi na zidove među kojima se nalazio. Tau je svetopisamski znamen oproštenja i pralik križa po kojemu nas je Gospodin oslobodio. O tom znamenju govori prorok Ezekijel u 9. poglavlju. Križni put. Pred kapelom Svete Magdalene počinje drvored koji se spušta do šume i vodi do Svete špilje, u kojoj je Franjo napisao pravilo. Križni put je bio napravljen oko 1600. godine i ima 14 postaja koje su postavili za vrijeme svetoga Leonarda Portomauricijskoga 1745. Sveta špilja. Po završetku stepenica ulazimo u otvor u stijeni.
To je najvažnije mjesto na toj gori. Tu je Franjo 1223. postio i molio 40 dana i pisao pravilo. Nad Svetom špiljom nalazi se kapela Svetog Arkanđela Mihajla. Na ulaznim vratima je ploča koja podsjeća da je ovo mjesto posjetio papa Siksto IV. Oko Svete špilje je sveta šuma koja se nikad ne sječe. Nažalost, većina stogodišnjih panjeva je nestala. Samostan Svetoga Bernardina. Nasuprot kapeli Svete Magdalene je prvotni samostan koji datira s početka 15. stoljeća kao kuća novicijata. Popnemo li se stepenicama, dolazimo do sobe koju je Franjo 1217. godine primio na dar zajedno s kapelom Svete Magdalene i šumom. Tu se dogodila i operacija Franjinih očiju.